General Ante Gotovina darovao je svojoj rodnoj župi Pakoštane 22 vitraja kojima su oslikani prozori župne crkve uza šašća gospodinova u Pakoštanima. To je bilo u mojim mislima puno godina prije, razgovorom sa našim župnikom, jasno, a i sa umjetnicima. Došli smo na ideju da bi to trebalo se napraviti, da ova lijepa crkva koja je centar, duhovni centar naše župe, našeg malog mista, kuća molitve, da bude još i ljepša. Eto, nadamo se da, uvjeren sam, ne samo da je to lijepo, nego to je umjetničko djelo našeg akademskog slikara Mirka Zubaka. Ali vi ste sami umjetnik likovni i znamo da ste u Havagu stvarali djela. To je samo da mi ne bude dosadno i da se opustim. Eto, jeste i prije prakticirali taj svoj talent ili baš u uzništu? Pa valjda sam volio to negdje, ali sam išao krivim putem i postao vojnik. Vitraje je blagoslovio zadarski nadbiskup Milan Zgrablić. Da bi ovi vitraži mogli doći do punog izražaja, nije dovoljno da budu vješto i nadahnuto oslikani i složeni umjetnikovom rukom, nego je važno da kroz njih prodire svjetlost. Vitraž bez svjetlosti gotovo neće doći do izražaja. Bit će poput zamućenog stakla kroz kojega puno ne možemo vidjeti. Zamislimo, braći i sestre, da je naša duša upravo poput prekrasnog, veličanstvenog vitraža, čiji je stvaralac najbolji umjetnik, od kojega boljega nema, sam Bog, naš stvoritelj. Vitraji su zavjetni dar generala Gotovine u ime Pakoštanske bratovštine Svetog Ante, čiji je bratem i general Gotovina. Generalov djed nije imao sinove, pa je njega kao svoga prvog unuka uveo u tu pakoštansku tradiciju bratovštine Svetog Ante, koja je generalu osobito draga i važna. Savjetima o izradi vitraja pomogao je Institut za zaštitu spomenika, jer je oltar u Pakoštanskoj crkvi zaštićeno kulturno dobro. Vitraji su dar generala Gotovine i u zahvalnosti svima koji su molili za njegovo oslobođenje iz Haga. General pukovnik Ante Gotovina sa svojom obitelji odlučio je u nakani kao brat od bratovštine Svetog Ante Padovanskog donirati vitraje u ime bratovštine za župu Pakoštane u crkvi uza šaša gospodinova. Saznajući što je nakana, pridružuje se i brigade Hrvatske vojske Ante Filipović sa svojom obitelji i sudjeluje u određenom dijelu donacije za vitraje. Pozdravljamo i Mišu Madića koji također učestvuje u svemu tome u svi. Ovo nije samo donacija u ime bratovštine, nego i zahvala generala pukovnika Ante Gotovine i njegove obitelji, svim vjernicima i vjerskim zajednicama širom Hrvatske i svijeta koji su molili za njegovo oslobađanje i njegovo zdravlje dok je kao uznik za našu domovinu Hrvatsku bio u haškom zatvoru. Hvala vam svima i u njihovo ime. Hvala Bogu, imamo slobodnu i dragu nam domovinu Hrvatsku. Omiljeni sveci generala Gotovine su Sveti Ante Padovanski, Sveti Ivan Pavao II. Te blaženi Alojzije Stepinac i Ivan Merc. Na vitrajima su još oslikani Sveti Ivan Apostol, Bezgrešno srce Marino, Sveta Lucija, Sveti Roko, Presveto srce Isusovo, Gospa od Ružarija, Sveta Juština, Duše u čistilištu, Presveti oltarski sakrament, Sveti Mihovil, Jeronim, Sveti Josip, Franjo Asiški, Majka Terezija, te pape Ivan 23. I Pavao 6.